Zašto si sa mnom periplatipo, znaš, zato što si tu osjećam se, sigurnije. U ovim okolnostima, doma je skroz drugačije. Heinz Doofenshmirtz, izjavljujete li ovdje pred svima da polažete ovaj ispit dobrovoljno? Da? Možete krenuti. O, čekajte, još nisam spreman. Samo da se pripremim. Malo vježbi za disanje, onda krećem, okej? Imamo Tartaroša! Spremi sad i kad bojiš se ne moj stat, sada volan je kod tebe, jer u tijeku je Druselstein ispitni ples. Hoći, šaltaj, kupung, nemoj kavu pit, će ras, pred tobom je zero, dok u tijeku je Druselstein ispitni ples. Dvije ruke koristi, retrovizor na mjesti, kamion je na cesti, nemoj trubiti sad. Policajca primijeti, pješake propusti, nemoj dati zagusti, pokajat ćeš se tad. Beži se, tako vjeruj mi, bolje je s prijateljem oprosti se. Od lupi, vozi se točno i parkiraj točno, sad provjeri facu i pazi na macu i nemoj se zaletjet, za ceste ćeš sletjet dok polažeš Druselstein ispitni ples. Mislim da je bilo dobro.